pričati priču poznatu Andersenovu priču Djevojčica sa šibicama. Djevojčica je imala težak život. Majka joj je umrla dok je ona bila još sasvim mala. Tada ju je odgajala baka, no nažalost i ona je ubrzo umrla. Poslije bakine smrti djevojčica je živjela sama sa ocem koji je bio alkoholičar. Bili su vrlo siromašni, pa je djevojčica morala raditi čak i na barnjaku. Lutala je ulicama, oskudno odjevena, prodavajući šibice. Tim novcem uzdržavala je sebe i svog oca. Dok su drugi uživali u radosti Božića, ona je bila gladna i promrzla. Sve dok nije zapalila šibicu da se ugrije i na svoje iznenađenje otkrila je u plamenu čarobni svijet. Svijet u kojem je toplo, u kojem nije gladna, u kojem može biti sretna sa svojom bakom. A sada pogledajmo zajedno svijet djevojčice sa šibicama.